i naroda stvaruje vlast izborom svojih predstavnika i neposrednim odlučivanjem. Dakle, svi znate, 2010. već je Ustavni sud upozorio Hrvatski sabor o nejednakosti biračkog glasa. Dakle, ustanovljeno je već tada da nije, da ne vrijedi jednako svaki birački glas, što znači da je tu povrijeđeno načelo jednakosti biračkog prava. I sam Ustavni sud tu govori već o pojavama neustavnosti i nezakonitosti. Hrvatski sabor se na to potpuno oglušio i svi znamo da je u drugom mjesecu ove godine Ustavni sud poništio zakon o izbornim jedinicama za izbor zastupnika u Hrvatski sabor. I time, naravno, naredio i naložio da se izradi novi. I što tada rade vladajući, HDZ? HDZ, umjesto da otvori široku raspravu, da uključi struku, formira jednu uskostranačku, gotovo obiteljsku grupaciju, koja potpuno netransparentno i u tajnosti gotovo formira i radi na prijedlogu tog zakona. Dakle, u tu grupu su ušli vječni Vladimir Šeks, njegov posjenak Karlo Ressler, ministar Malenica i naravno slavonski Ivan Anušić, oprostite, koji je HDZ-u izrazito važan da ostane i dalje dobre volje. I ta obiteljsko-stranačka grupacija iznjedruje nekakav prijedlog o kojem široka javnost nema pojma. Podsjetila bih da 99. je HDZ u takvu jednu radnu skupinu koja je izrađivala okvirni prijedlog i temeljne institute izbornog zakonodavstva Republike Hrvatske uključio ustavne stručnjake i stručnjake za politički sustav, dakle to su bili Smiljko Sokol, bila je tu Mirjana Kasapović, Branko Smerdu, Ivan Gredišić i Mario Jelušić. Dakle, čak tada, 99. stari HDZ je smatrao potrebnim da bar naizgled uključi struku i time održi javno povjerenje u izborni sustav. Međutim, HDZ to sada uopće ne radi, dapače, Andrej Plenković vrlo jasno i eklatantno daje do znanja da će HDZ i on na čelu tog istog HDZ-a izraditi jedan zakon koji će ići njima, isključivo njima u korist.